I evo nas u još jednom dnevnom pregledu kriptoversa. Kripto tržište i dalje izgleda slabo nakon brutalnog pada u petak koji je rezultirao najvećim dnevnim likvidacijama u povijesti digitalne imovine, teškim više od 19 milijardi dolara, a Bitcoin u samo nekoliko sati srušio za više od 10.000 dolara, odnosno ispod 110k. No još ima vremena za oporavak, 10. je mjesec tek na polovici. A mi vam danas između ostaloga donosimo: crni petak donio kaos na kripto tržište, ali bull run još nije gotov. Fed moguće uskoro ponovno pali printer. Hoće li to biti katalizator novog vala rasta? Bankarski divovi s Wall Streeta ulaze u kripto. Zlato opet ruši rekorde. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptovers.hr. Objava američkog predsjednika da će uvesti dodatne 100% kamate Kini, nervoza na tržištu, rasprodaja, kaskadne likvidacije, mogući insider trading i manipulacija market makera. Sve se to odigralo u samo nekoliko sati i rezultiralo događajem bez presedana, krahom većim od onog nakon kolapsa Terra Lune ili FTX-a. No tu treba reći da je sada puno više kapitala u kriptu, da je Bitcoin duplo skuplji no što je bio uoči recimo pada FTX-a, ali ovo je doista boljelo i uzrokovalo reputacijsku štetu digitalnoj imovini, jer ponovno se aktualiziraju narativi o prevarama, o kripto divljem zapadu i tome slično. No crni petak je prošao i tržište sada traži katalizatore za novo poglavlje rasta. Bull run svakako nije gotov, uzlazna faza ciklusa se nastavlja nakon ispiranja milijardi dolara pozicija s polugom. A jedan od tih katalizatora mogao bi doći krajem mjeseca u vidu daljnjeg smanjenja kamatnih stopa u SAD-u. Naime, čelnik federalnih rezervi Jerome Powell u utorak je održao govor u kojem je nagovijestio rezanje kamata radi slabljenja američkog tržišta rada, baš kao i u 9. mjesecu. Powell je također signalizirao i da se dugogodišnji program kvantitativnog pooštravanja možda bliži kraju. Dakle, printanje novca ponovno stiže. Stoga dugoročno doista ne bi trebalo biti bojazni. Naime, prema dobrom dijelu analitičara, bull run može zaustaviti jedino upravo ono što Fed ne radi: rast realnih kamatnih stopa i povratak fiskalnoj disciplini. Ovako će se tržište preplaviti kapitalom, što pogoduje rizičnoj imovini, inflacija će pojesti vrijednost fijata, što će možda opet dovesti do debasement tradinga, odnosno ulaganja u asete za koje investitori smatraju da mogu sačuvati ili čak i povećati bogatstvo. I tu bi Bitcoin trebao profitirati. Naravno, treba biti iskren i reći da BTC ipak tu svoju ulogu pohrane vrijednosti još mora opravdati. I to je vidljivo upravo iz ovog kraha od petka. Naime, dok je vodeći kripto bio u slobodnom padu, od kojeg se oporavio tek blago, pogotovo nakon odbijanja od 115k u utorak, ono ultimativno sredstvo zaštite, naravno zlato, ponovno je ispisalo novi cjenovni rekord na domak 4200 dolara po unci, što ujedno predstavlja rast od 60% samo u ovoj godini. No, smanjenje kamata i eventualno tiskanje novca sasvim će sigurno ponovno učiniti digitalnu imovinu privlačnom investitorima. Zapravo taj interes i raste iz dana u dan unatoč korekcijama poput ove u petak. ETF-ovi su bili prvi motor uključivanja institucionalnog kapitala, a sada primat počinju preuzimati trezorske kompanije. Prema objavi upravitelja imovinom Bitwise, rekordan broj tvrtki povećao je svoju izloženost prema Bitcoinu u trećem tromjesečju ove godine. Broj javnih tvrtki, dakle onih izlistanih na burzama koje drže BTC, porastao je na 172, što je povećanje od gotovo 40% u samo 3 mjeseca. Ove tvrtke zajedno krajem su trećeg kvartala držale preko 1,02 milijuna bitcoina, vrijednih približno 117 milijardi dolara. Vodeći korporativni vlasnik BTC je naravno Strategy s preko 640.000 komada u svom portfelju.
Tu treba spomenuti da se kompanija Michaela Saylora vratila uobičajenim tjednim kupnjama i u ponedjeljak objavila akviziciju novih 220 bitcoina. Što se BTC ETF-ova tiče, a u kontekstu ovog prošlotjednog pada, ohrabruje što su se nakon negative u petak i ponedjeljak jučer ponovno vratili priljevima s plusom od $102,7 milijuna. A kao sponzora današnje emisije predstavljamo vam Bitcoin Hyper, projekt koji se još uvijek nalazi u fazi predprodaje svog tokena i koji se predstavlja kao BTC Layer 2 rješenje koje otključava brz, jeftin i moćan Bitcoin. No prije svega treba reći da ovo nije financijski savjet niti nagovor na kupnju, već jednostavno reklama. Dakle, iako je Bitcoin kralj kriptovaluta, njegove su boljke poznate. Provedba transakcija može trajati dugo, a naknade mogu biti skupe, pogotovo kada je mreža opterećena. Dodatno, Bitcoin nije dizajniran za implementaciju pametnih ugovora, pa onda ni decentraliziranih aplikacija na svoj blockchain. Bitcoin Hyper trebao bi biti odgovor na sve ove minuse. S Hyperom možete slati i primati BTC gotovo trenutno i uz vrlo niske naknade. Također, omogućuje korisnicima sudjelovanje u decentraliziranim financijama, izradu aplikacija koje se pokreću izravno na mreži, te naravno staking. Staking trenutno donosi 50% godišnjeg prinosa. Naravno, ovaj će se broj smanjivati kako se bude pridruživao sve veći broj korisnika. Hyper koristi Solaninu tehnologiju, a cijeli je proces opisan ovdje. Ukratko, korisnik položi BTC na adresu koju prati Hyperov most. Nakon što je transakcija potvrđena, jednaka količina Bitcoina stvara se na Hyperovoj Layer 2 mreži. I tada ovaj de facto wrapped ili ti zamotani BTC možete koristiti za sve DeFi operacije. Naravno i obrnuti postupak, dakle vraćanje Bitcoina na izvorni blockchain, glatko je i sigurno, poručuje iz tima koji stoji iza projekta. Izvorni token Hyper mreže, nazvan također Hyper, igra ključnu ulogu unutar ekosustava. Koristi se za plaćanje transakcija, staking i za upravljanje mrežom. Tokenomija je okrenuta razvoju, rastu i zajednici, a 10% tokena je izdvojeno kao likvidnost za listanje na decentraliziranim, ali i centraliziranim mjenjačnicama. Pa ako vam se projekt čini zanimljivim, ako mislite da bi mogao imati potencijal, Hyper tokene možete kupiti putem linka u opisu ovog videa i to koristeći Ether, BNB, te Tether i USDC na oba ova lanca. A Bitcoin se u trenu snimanja ovog videa bori održati iznad $111.000. Na tržištu je prisutna snažna volatilnost, što neki pokušavaju iskoristiti. Tako je entitet poznat kao Insiderski kit proširio svoju kratku poziciju za BTC na $485 milijuna. Podaci Arkama pokazuju da je ovaj trgovac zaradio gotovo $200 milijuna od šortanja tijekom posljednje velike rasprodaje u petak, kladeći se neposredno prije pada tržišta, što je izazvalo nagađanja o insajderskim informacijama. No bilo kako bilo, čini se da više ništa, pa ni događaji poput crnog petka, sumnjivih transakcija i slično, neće spriječiti ulazak TradFi divova u kripto. Jer shvatili su da je kripto ovdje da ostane, pa onda da barem uzmu dio svog kolača, ako ne i progutaju i integriraju taj cijeli svemir digitalne imovine. Pa tako nakon Morgan Stanleya, čiji će sada savjetnici nuditi kripto svojim klijentima, i drugi bankarski divovi s Wall Streeta idu u istom smjeru. Citibank planira pokrenuti usluge čuvanja kripta sljedeće godine, a JP Morgan također čini poteze u prostoru digitalne imovine, iako tvrtka isključuje izravnu ponudu skrbništva nad kriptovalutama. No ta banka planira uvesti usluge trgovanja kriptom. A nakon što je američki predsjednik izvršnom uredbom dopustio tamošnjim mirovinskim fondovima ulaganje u digitalne valute, sada bi to moglo postati i zakon. Naime, prijedlog nazvan Zakon o izboru mirovinskih ulaganja, koji se našao u proceduri, ako bude usvojen, učinio bi uredbu ne samo politikom izvršne vlasti, već saveznim zakonom. Tu treba reći da je američka industrija mirovinske štednje vrijedna $25 bilijuna i ako otvori svoja vrata kriptoproizvodima, analitičari procjenjuju da bi taj potez mogao ubrizgati milijarde i milijarde dolara u digitalnu imovinu. Baš kao što bi to moglo učiniti i odobrenje ETF-ova koji čekaju da se završi shutdown američke vlade koji je ušao u svoj treći tjedan.
Naime, SEC je trebao donijeti konačne odluke o najmanje 16 kripto ETF-ova i još 21 zahtjevu podnesenom u prvih 8 dana ovog mjeseca, ali zatvaranje je sve ostavilo u neizvjesnosti, rokovi su prošli, a nikakve mjere nisu poduzete. No za vjerovati je da će jednom kada se shutdown prekine, ovi proizvodi vrlo brzo zaživjeti, a s obzirom da se radi o mahom alt ETF-ovima, dio altcoina mogao bi doživjeti naglo pumpanje. S druge strane, efekt u početku možda bude ograničen s obzirom na oprez investitora, no u svakom slučaju ETF-ovi će podići vidljivost digitalne imovine generalno. A što se današnje izvedbe vodećih altova tiče, ona nije sjajna, ali nije ni loša. Oporavak na razine prije petka još je daleko, ali ovo je kripto i možda već sljedeći tjedan vidimo kripto tržište potpuno oporavljeno. Najveći se alt drži iznad $4000 i u dnevnom je plusu 1%. A prema dobrom dijelu analitičara nema kamo nego prema gore. Naime, podaci govore da je 40% Ethera sada izvan optjecaja usred rekordne potražnje koja dolazi sa svih strana. I od Ethereum ETF-ova, koji su se, baš kao i Bitcoinovi, jučer sa $236 milijuna priljeva vratili pozitivi, i od trezorskih kompanija predvođenih Bitmainom i od strane običnih maloprodajnih kupaca. Te su trezorske kompanije, koje nisu postojale u prijašnjim ciklusima, tijekom proteklih nekoliko mjeseci prikupile čak 5,9 milijuna Ethera, vrijednih oko $24 milijarde, odnosno oko 5% ukupne ponude. I ti subjekti ne kupuju da bi trgovali, već hodlaju i zarađuju na rastu vrijednosti, ali i pritom dobijaju pasivni prinos kroz staking. Američki su ETF-ovi pak prikupili 6,84 milijuna Ethera u vrijednosti od $28 milijardi, što je ekvivalentno oko 5,5% ukupne ponude, i to unatoč tome što staking ETF-ovima još nije odobren. Još jedan faktor koji bi mogao postati četvrti izvor potražnje jest ako bi nacionalne države počele gomilati Ether za svoje kripto strateške rezerve. Spomenimo i da je Kraljevina Butan ovog tjedna objavila da gradi na Ethereumu integrirajući svoj nacionalni ID sustav na blockchain. BNB je na $1170 s dnevnim minusom od 1,5%. Inače, Binanceov je coin u ponedjeljak prekosio praktički cijelom tržištu i zapisao svoj novi all-time high od $1369. XRP je porastao za 0,5% na $2,46, a Sol mijenja ruke po $199 s plusom od 1,6%. Top 10 ljestvicu zatvaraju Doge koje je na 19 centi i Tronov TRX koji se trguje po 31 cent. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!